141 kilu. Nikola Mijaškin, Duga Resa, treće mjesto. Jakov Babić, Metalac, treće mjesto. Kategoriji kadeti do 53 kile. Borna Klenovšak, Zagrebačka Dubrava, drugo mjesto. Edijan Sečić, ZTŠ, prvo mjesto. Zagrebačka Dupa. Anton Ramaj, Orka As, drugo mjesto. Bruno Butina, Spiritus, prvo mjesto. Marija Grubišić, Susan Krasotov, treće mjesto. Mihaela Bolešić, Brinje, treće mjesto. Petra Mičkolin, Fox, drugo mjesto. Antonija Krajnović, Rugvica, prvo mjesto. Staša Lube Drago, prvo mjesto.